Nalazimo se u centru Banja Luke, na dječjem igralištu u samom centru grada, u naselju Hanište. Iz priloženog možete da vidite da dječje igralište je okruženo sa motornim vozilima u svakom smislu. Tačno prije mjesec dana desio se nesretni slučaj na ovome dječjem igralištu, gdje je na svu sreću završen sa lakšim tjelesnim povredama po jedno dijete. Apeluje na gradsku skupštinu i na grad Banja Luku da pokuša da riješi ovaj problem ovdje dječjeg igrališta. Znači da naša djeca u miru mogu da provode ovdje slobodno vrijeme. Rođen sam u gradu Banja Luci i sve ću uraditi da naša djeca u miru provode slobodno vrijeme na našim igralištima.